Šta jedna prekrasna pjesmica koju je poslao Filipa iz Metkovića. Volim svoj hrvatski jezik, divna je pjesmica, ja predlažem da ju pročitam. Volim svoj hrvatski jezik, volim jezik svoj, hrvatski se zove. Lijepo zvuči jezik moj kao ptica poj. Hrvatska je moja zemlja, zato volim sve što pripada njoj. Pričam jezik hrvatski i ponosna sam na to. Prabake i pradjedovi, bake i djedovi, majka moja i otac moj vole hrvatski jezik svoj. Kajkavsko, čakavsko ili štokavsko, ikavica ili ijekavica, sve to u srcu je hrvatskom rodu mom. Ma prekrasna, bravo. Divna pjesmica. Bravo, Filipa. Nastavi Filipa i dalje pisati ovako krasnu poeziju.